Dođi, duše ljubavi. Iz dnevnika Svete Faustine. Isuse moj, dobro razumijem da moja savršenost nije u tome što mi daješ izvršiti to veliko djelo. O ne, na tome se ne temelji svetost duše, nego na velikoj ljubavi prema tebi. O Isuse, shvaćam u dubini svoje duše da se ni najveća djela ne mogu usporediti s jednim jedinim činom čiste ljubavi prema tebi. Želim ti biti vjerna i ispuniti tvoje želje. Ulažem svu svoju snagu i razum da izvršim sve što od mene tražiš, o Gospodine, ali ni najtanjom niti nisam na to navezana. Sve ovo činim jer je to tvoja volja. Sva moja ljubav nije zbog tvog djela, nego zbog tebe samoga, o Stvoritelju i Gospodine. Ljubav i još jednom ljubav. Iznad nje nema ništa ni na nebu, ni na zemlji. Istinska veličina jest ljubiti Boga. Istinska ljubav je u Božjoj ljubavi. Istinska mudrost jest ljubiti Boga. Sve što je veliko i lijepo u Bogu jest. Izvan Boga nema ni ljepote ni veličine. O vi mudri ovoga svijeta i veliki umovi, shvatite da je istinska veličina u ljubavi prema Bogu. O, kako se čudim što neki ljudi zavaravaju sami sebe govoreći, nema vječnosti. Danas sam dulje vrijeme osjećala muku Gospodina Isusa. Tada sam spoznala kako je duši neizmjerno potrebna molitva. Osjećam kako se čitava mijenjam u molitvu da bih isprosila Božje milosrđe za svaku dušu. O moj Isuse, primam te u svoje srce kao zalog milosrđa za duše. Danas sam odlučila imati jednodnevnu duhovnu obnovu. Na posljednjem predavanju svećenik je govorio da svijetu treba Božje milosrđe i da osobito u ovo vrijeme čovječanstvo nasušno treba Božje milosrđe i molitvu. Tada sam čula glas u duši. Ove sam riječi uputio tebi. Učini sve što je u tvojoj moći za djelo mojega milosrđa. Želim da se štuje moje milosrđe. Dajem čovječanstvu posljednju slamku spasa, utočište u mome milosrđu i moje se srce raduje zbog te svetkovine. Nakon tih riječi shvatila sam da me ništa ne može osloboditi od ove obveze i onoga što Gospodin od mene želi. Liječnik mi nije dopustio ići u kapelicu na muku, iako sam to žarko željela. Molila sam u svojoj sobici. Iznenada sam čula zvonce u susjednoj sobi, ušla i pomogla teškom bolesniku. Na povratku u svoju sobicu iznenada sam ugledala Gospodina Isusa koji mi je rekao: Kćeri moja, veću si mi radost priredila ovom pomoći nego da si dugo molila. Odgovorila sam: ali nisam tebi, o moj Isuse, pomogla, nego bolesniku. Isus mi na to reče: Da, kćeri moja, što god učiniš svomu bližnjemu, meni si učinila. O Isuse moj, daj mi mudrost, daj mi velik i tvojom svjetlošću prosvjetljen razum, samo da bih tebe, o Gospodine, bolje upoznala. Naša zajednička molitva
temelji se na bogatoj riznici crkve. Nazvat ćemo je oganj ljubavi Duha Svetoga. Dođi, Duše Sveti, ti koji si oganj ljubavi, koji pročišćuješ, koji griješ i koji preobražavaš, siđi u naša srca, srca koja te žarko žele i koja su ti otvorena. Dođi, Duše Sveti, svojim ognjem, odagnaj od nas svaki strah i porodi u nama novu slobodu, radosno služenje Isusu Kristu i Otcu Nebeskom. Dođi, Duše Sveti, otvori u nama ono što je zatvoreno, zagri u nama ono što je ohladilo. Svojim božanskim ognjem učini u nama sve novo, novo srce, novu želju za Bogom, novu sposobnost ljubiti. Svojim ognjem umnoži u nama darove ljubavi, iscijeli nas, oslobodi nas i svojom ljubavlju privuci. Dođi, Duše Sveti, zapali u nama što smo ugasili, obnavljen ono što smo izgubili i učini naš život mjestom gdje se Bog može nastaniti svojom ljubavlju još više. Gospodine Isuse, evo nas u tišini, u prisutnosti pred Tobom. Ti nas gledaš s ljubavlju. Daj nam osjetiti i primiti oganj Tvoga Svetoga Duha. Sam si rekao, oganj dođoh baciti na zemlju i moja je želja da on gori. Neka taj tihi oganj Duha Svetoga, ali neugasivi, u nama neprestano gori. Blažena Djevice Marijo, zaručnice Duha Svetoga, moli za nas. Sveta Faustino, moli za nas.